Dobar dan, danas za sugovornicu imamo Miju Žustru iz Poliglot instituta. Pod tim imenom se krije mlad poslovni projekt nastao iz ambicije 9 mladih i obrazovanih ljudi. Više o specifičnostima samog projekta i zašto nam može poslužiti kao primjer će sama sugovornica objasniti. Mija, možeš li nam reći par osnovnih informacija o ovom institutu? Dakle, Poliglot institut prije svega je projekt koji je osnovalo 8 ljudi i moja malenkost, moji dragi kolege. Riječ je o suvremenom principu učenja stranih jezika, budući da se radi o školi stranih jezika, ali online školi, dakle gdje se nastava odvija putem interneta. Naravno, imajući u vidu sve suvremene metode u nastavi učenja stranih jezika, odlučili smo jednostavno dati priliku svima onima koji zbog vremenskih prepreka ili zbog lokacije na kojoj se nalaze nisu u mogućnosti učiti neki strani jezik, bilo iz potrebe, bilo iz želje. I tako smo osnovali ovu online školu. Koliko je vezan sam online marketing i online način poslovanja kako bi ostvarili što bolje rezultate? Upravo kao što ste vi rekli, budući da je sve online, jedno bez drugoga ne ide. Na taj način smo i naš marketing i našu promidžbu usmjerili najviše na prije svega društvene mreže, bez kojih danas ne ide, koje koristimo dvojako i kako bismo se približili svojim klijentima, a i s druge strane kako bismo im općenito svima ostalima dali uvid u ono čime se mi bavimo. Jednako tako surađujemo sa jednom medijskom kućom i na taj način koristimo njihov prostor za oglašavanje, a jednako smo se tako i povezali sa raznim pojedincima, blogerima, poznatim fotografima, poznatim putopiscima, te na taj način izmjenjujemo svoja iskustva i radimo na tome marketingu i promidžbi. Očito imate specifičnu ciljanu skupinu, to jest mlade. Imate specifičan marketing. Koliko je ulazak Hrvatske u Europsku uniju utjecao na mlade i potrebu za dodatnim učenjem stranih jezika? Pa znamo da je u Hrvatskoj uvijek bila iskazana potreba za učenje stranih jezika, međutim ulazak Hrvatske u Europsku uniju to je dodatno potencirao. S jedne strane, naravno povećao je potražnju za učenjem stranih jezika, budući da je to danas neophodno. S druge strane, utjecao na sam odabir jezika. Dakle, danas sve više vidimo potrebu za skandinavskim jezicima, za nizozemskim i za neophodnim njemačkim. Naravno da ciljana skupina jesu mladi, no međutim svi oni koji iz bilo kojeg razloga imaju potrebu za podukom stranih jezika. Mija, zahvaljujem na intervju i želim puno uspjeha i sreće u daljem poslovanju. Hvala vam na pozivu. Dragi gledatelji, vidimo se i drugi puta uz neke nove primjere o poslovnom uspjehu i kako uspjeti ili pokrenuti sami posao, a do tada nas pratite na www.obrtnikipartner.hr i na našem Facebook fan stranici.